Ovaj lik Marijan je dosta ako složena uloga. Naime, on odjednom nosi jednu ogromnu količinu emocija u sebi. On se još i zaljubio kada dođe u Zagreb. Kišmo kroz film je konstantno potrče za nekakvim odgovorima. Cijelo vrijeme zapravo drži određenu distancu. Što je meni bilo genijalno na ovom projektu, bilo to što smo mi, skupina srednjoškolaca, uspjeli i pokrenuti ovu cijelu udrugu i pozvati dosta jake glumce, kao što su na primjer Tavik Filipović, Goran Grgić, Ksenija Marinković. Cijela ekipa mi je fantastična, tako da to toliko olakšava posao dosta. Ovo je stvarno bilo jedno jako lijepo iskustvo i u krajnjoj liniji za jedan lijep cilj. Dečki moji, kao što znate, meni je čast voditi ovu instituciju. Institucija je možda pregruba, preteška riječ, prije topli dom s kojeg sam prije vas ispratio mnoge generacije.